Na početku sjetve novi problemi za poljoprivrednike, veće cijene sjemenskog materijala, kriza nepredvidiva, kažu. Sad 60 maraka, vreća 15, gorivo je malo pojeftinilo, ali sad gnojivo, ovo mineralno vještačko gnojivo, malo je cijena opala, ali je sjemenski kukuruz 40% poskupio sad. Pa to treba, men treba 5000 za sjetvu, samo za kukuruz sjemenski. A gdje je gnojivo, gdje je oranje, gdje je ono herbicidi za prskanje, iskošaću. Sve je poskuplo od sjemena, repromaterijala, kontejnera, čašica, svega, grijanje, plin, struja, na bilo što da se grijemo, sve je poskuplo, ali eto. Borimo se. Predsjednik Udruženja poljoprivrednika Federacije Bosne i Hercegovine, Nedžad Bićo, ističe da su nabavne cijene mineralnog đubriva u padu, dok je kod sadnog i sjemenskog materijala došlo do povećanja cijena od 20 do 50%. Nije situacija ni malo dobra. Dakle, mineralna gnojiva su u blagom padu, neznatno. Ali u isto vrijeme evo gorivo poskupljuje i sjemenski sadni materijal je do 50% već sad otišao. Znači, a intencija je da će to biti još skuplje do sjetve. Tako da je dosta skuplje sve ove godine nego prošle. Borba bi nesumljivo mogla rezultirati povećanju cijena gotovih poljoprivrednih proizvoda, budući da su i do sada poskupljenja proljetne sjetve silom prilika osjećali krajnji kupci.